Pomoćnik predsjednika Čečenije, komandant specijalnih snaga Ahmat Apti-Alaudinov, nazvao je u emisiji Solovjev Live moguću kontraofanzivu oružanih snaga Ukrajine posljednjom za Kijev. Ova potencijalna kontraofanziva će biti posljednji poziv za Ukrajinu, jer ta država više nema ljudstva, objasnio je on. Alaudinov je također rekao da su ruske trupe uočile vojnu opremu u zapadnoj Ukrajini, koju je Zapad predao Kijevu, međutim ona još nije dočekana na prvoj liniji fronta. Prema njegovim rečima, ukrajinska strana ima ozbiljnih problema sa isporukom i održavanjem ove opreme. Prethodno je 29. marta Vladimir Rogov, predsjednik pokreta Mi smo zajedno sa Rusijom, rekao da Kijev priprema nekoliko scenarija za kontraofanzivu u Zaporoškoj oblasti. Prema njegovim rečima, reč je i o kopnenoj i o desantnoj operaciji u vezi sa prelaskom Dnjepra u okolini Energodara i nuklearke Zaporožje.